O glavnom junaku filma nazočnima je ukratko govorio njegov veliki prijatelj iz organizacijskog odbora za prezentaciju filma Brigade Hrvatske vojske Zdravko Vladanović. Taj film zapravo u produkciji autora Jakova Sedlara, u režiji Jakova Sedlara, no međutim producent je gospodin Anton Kikaš i on želi ovim filmom oteti zaboravu to vrijeme olovno teških godina iz 1991. godine u vrijeme stvaranja i obrane hrvatske velikosrpske agresije. Anton Kikaš, koji je za ovu prigodu stigao iz Toronta, nije krio oduševljenje dolaskom u viteški alkarski grad Sinj, slavlje u Kninu, Sinjska alka i nadolazeći blagdan Velike Gospe, nešto o čemu sam mogao samo sanjati i još projekcija filma Nemam riječi kako opisati moje raspoloženje, istaknuo je istinski hrvatski domoljub. Kako sam to sve skupa doživio, to je zaista, nemam riječi opisati kakvo je to bogatstvo biti na dan Oluje, proslave Oluje u Kninu, hrvatskom kraljevskom gradu. Ma to je jedan emocija koja se ne da opisati, ali isto tako jedno bogatstvo, domoljubno bogatstvo i ponos da sam dio malog hrvatskog naroda, ali tako velikog, koji je pokazao cijelom svijetu, ne samo u Oluji, nego kroz naše vatrene i sve, kroz našu povijest od stoljeća 7. da smo mi jedinstven narod, da nam niko na svijetu ravan nije. Anton Kikaš promovirao je svoju domovinu u Kanadi i svijetu u doba bivše države, ispravljao je krivotvorine o hrvatskom narodu u dalekoj Americi i Kanadi. Zaslužan je među ostalim i za otvaranje katedre za hrvatski jezik i kulturu na sveučilištu Waterloo pokraj Toronta. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master. Više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uff. Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje, mi smo na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske, a večeras iznimno naša večeras studiju ovdje je jedan čovjek koji je davno izjavio, a znate o kome je riječ nakon te prve rečenice, nisam se bojao umrijeti za svoju domovinu. On je živio tih 90. godina i još prije toga živije i danas. On dolazi iz Toronta, naš dragi prijatelj Anton Kikaš. Antone, dobrovečer, možemo mi i prijatelju. Iznimna mi je čast i hvala vam u ime cijele naše ekipe što ste potrošili malo vremena, ali vjerujem da niste potrošili, da ćemo u pola sata opet izazvati emocije. Vi ste čovjek pun emocije, pun domoljublja. Hvala vam na dolasku u studio i evo, ugodno se smjestite. Prije svega, hvala na pozivu i ja uistinu želim reći gledateljima, doživljavam naše dugogodišnje prijateljstvo
zaista ono pravo prijateljstvo i iznimno mi je drago da sam ponovo gost televizije Jadran i hvala na pozivu i pozdravljam sve gledatelje i nadam se da će kroz ovaj naš razgovor uživati i saznati, spoznati neke detalje koje do sad nisu znali, ali evo najsvježiji podataka ovaj moj boravak u zadnja tri dana u Kninu i u Sinju i evo me danas u Splitu, a još odmah da dodam i onda nakon ove emisije ja i moj veliki i dragi prijatelj general Rojs idemo dalje i večeras na poziv mog prijatelja Mate Bulića bit ću na koncertu njegovom u Čitluku, odnosno u Blatnici. Evo tako da sve je počelo od petka ujutro, a evo sad je ovaj danas... Da, Antone, bili ste zajedno u Kninu, zaista hladno, prohladno vrijeme, sa 40 stupnja, bilo je manje od 18-17 kiša, no ipak veličanstveno i dostojanstveno je, rekli ste mi sami da ste puni emocija doživjeli taj Knin, pa ste bili kod Franjevaca, kod svećenika, na poziv predsjednika države, bili ste i u Sinju, doživjeli ste prave ovacije sinjske hrvatske publike. Ma sve je kao na jednoj predivnoj filmskoj traci, znate da čovjek piše scenarij, ne znam da bi ga mogao napisati. Sve je počelo prije desetak dana kada sam dobio poziv predsjednika Milanovića da budem njegov gost četvrtog uoči Alke. Na prijemu odnosno, generala na Ukrinu. Na uoči Oluje, na prijemu za ratne zapovjednike i to je ovako zaista bio jedan interesantan susret biti nazočan i gledati kako, koliko je tih ljudi dobilo priznanje predsjednika i dobili su jednu motivaciju i družiti se sa tim ljudima, a onda tu večer poseban poklon sam doživio, nazočna je bila i klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice i onda su vam negdje u ponoćnim satima kad smo se sreli meni otpjevali dvije pjesme, pa ne može biti ljepši scenarij, tako je to počelo, da bi onda evo drugo jutro već u 9 sati bio na svečanom obilježavanju dana pobjede domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i naravno 27. obljetnica veličanstvene vojno-ratne operacije Oluja, tako da je vojno-redarstvene operacije Oluja, tako da je to bio isto jedan poseban događaj, da bi onda odmah nakon toga, tako reći, otišao na misu i toliko se obogatio na toj misi u toj predivnoj crkvi koju, ovo je moj prvi dolazak i u Knin i u Sinj, obogatio se na misi da bi onda rekao mom prijatelju Rojsu, e sad ne idem iz Knina, moramo ići na tvrđavu. I bili smo na tvrđavi da bi onda, evo, nakon toga žurili, jer sam već u 4 sata bio gost na radiju Sinju i stigli smo na vrijeme, a onda na večer poseban doživljaj, zahvaljujući gradonačelniku Bulju, koji se prihvatio organizacije, promocije mojeg filma Nisam se bojao umrijeti. To je za mene bio uistinu jedan dar. Zamislite, imate film i doživio sam da na dan Oluje je moj film bio prikazan u Sinju. Pa kućete ljepše osjećaje i zadovoljstvo i onda reakcija ljudi koji su došli da vide taj film, vjerujte mi, to je ono što me motivira da idem dalje i ići ću dalje sve dok sam tu i dok me dragi Bog čuva. Da, evo, kratak je bio i malo i poduži uvod, ali neka smo se sjetili, vidim da je izazvao silne emocije kod vas. Antone, koje ste godine vi išli u Toronto, Mississaugu, u Kanadu? Koje godine ste otputovali?
Ja sam završio geodetski fakultet u Zagrebu 67. i odmah godinu dana kasnije odlučio krenuti u svijet i odabrao sam Kanadu kao moju prvu destinaciju i posljednju. Mislio sam da ću otići na par godina, ali evo punih 55 godina. A moram odmah naglasiti, zaista doživljavam Kanadu kao moju drugu domovinu. A zašto? Jer mi je omogućila sve da ostvarim svoje snove. Da omogućila mi je da, a moram naglasiti isto, da došao sam bez engleskog jezika, tako da sam morao u početku naučiti engleski jezik, pa sam onda polagao ispite i dobio dozvole i kao urbanista i kao građevinski inženjer i kao geodeta. I onda je, evo, otvorio sam svoj projektni biro, što mi je bio san da otvorim svoj projektni biro, i projektirao sam puni 35 godina nova naselja, ili kako ja to volim reći, mijenjao farme u nova naselja. I onda sam prije 10 godina prodao taj moj biznis i radovao se da ću uživati u svojim hobijima. Međutim, nije prošlo ni godinu dana, vlasnici hrvatskog televizijskog programa u to vrijeme u Torontu, prije evo 10 godina, koji su bili vlasnici samo godinu dana, odlučili su prodati taj televizijski hrvatski program. I moram to naglasiti ponovo, rekao sam već nekoliko puta, niko, ni jedna udruga, ni jedno društvo, ni jedna župa, imamo 4 župe u Torontu, ni imamo Hrvatsku kanadsku gospodarsku komoru, nitko živ nije htio se prihvatiti i otkupiti tu televiziju. I kad sam vidio da će se ugasiti taj televizijski program, uskočio sam u zadnji minut, spasio taj televizijski program, i nisam ni shvatio tada da ću 10 godina kasnije, evo, s vama podijeliti i sa gledateljima. Ja vam 10 godina svaki tjedan uređujem hrvatski televizijski program. A što u tom programu prikazujem? Ma prikazujem prije svega ono što činim u zadnjih 40, ako ne i više godina. Promoviram istinu u Hrvatskoj. Jer za mene je najvažnije promovirati istinu u Hrvatskoj, da se zna, da svijet zna našu povijest, da svijet zna ko su Hrvati, hrvatski narod. Jer toliko ima negativnih članaka i toliko nas naši, nažalost, istočni susjedi, o nama loše pišu, a ja onako sa ponosom donosim istinu. Promoviram povijest od stoljeća 7. Promoviram kulturu, ali iznad svega promoviram naše vatrene, i ne samo vatrene, nego sve sportaše. I to je, evo, ovako što me motivira i vodi. I ne samo to, moram naglasiti da su gledatelji mog hrvatskog televizijskog programa Croatica TV iznimno zadovoljni i pokazuju to gdje god se pojavi među Hrvatima. Vjerujte mi, reakcije, ako vam još dodam, da često puta nakon emisije dobivam pozive, i obično u tim pozivima kažu: evo, samo da vam kažemo, molimo za vas, nastavite to, treba nam to. Antone, ajmo sad na ovaj, rekli bismo, ratno-radni dio. Kad ste upoznali doktora Franju Tuđmana? Bilo je to davne 87. godine, kada je prvi puta izašao iz bivše Juge i došao u Toronto. I tad sam se upoznao s njime i sa suprugom Ankicom. I tad smo u tom prvom susretu 87. zaista stvorili jedno blisko prijateljstvo. Onda sam ponovo ga sreo 88. godine, kada je došao po drugi puta, i želim naglasiti, za poklon mi je donio jednu bronzanu skulpturu, i imao sam priliku da s njim budem blizak,
i da podijelim i ručak 88. da bi onda 89. Kad je već osnovan HDZ u 6. mjesecu, bio sam u 10. mjesecu, u listopadu 89. gost profesora Šeparovića, rektora u to vrijeme, u Zagrebu, i tada je predsjednik Tuđman, a to piše sve ove moje susrete sa predsjednikom Tuđmanom, su opisani u njegovoj knjizi Osobni dnevnik Franje Tuđmana, koje je gospođa Ankica napisala, odnosno publicirala, i iznenadila me kad mi je poslala njegove tri knjige i kad sam pronašao sve te naše susrecu u to jednoj od te tri knjige. I onda je došao po mene, i tamo piše da je te 89. došao po mene u hotel Esplanadu, gdje uvijek odsjedam, i otišli smo u Savsku, predstavio me svojim najbližim suradnicima i Savske otišli kod njega doma u Nazorovu. I evo, to je bilo taj dodatni susret. A onda samo dva tjedna kasnije, po prvi puta, bio je to, čini mi se, prvi tjedan 89. godine, u studenom, došao je prvi put kao predsjednik HDZ-a u Kanadu. I tad smo se naravno ponovo sreli, i tada je predsjednik Tuđman u Norvalu, u prisustvu samo 4-5 ljudi, meni ponudio da budem predsjednik HDZ-a za Ameriku i Kanadu, što, evo, mogu naglasiti, nažalost nisam prihvatio. A zašto nisam? Jer sam ja 85. godine izabran za predsjednika Društva hrvatskih privrednika i intelektualaca, i podigao to društvo iz pepela u jedno aktivno društvo. I ne samo to, nego pridobio sam Hrvate koji su se više osjećali Jugoslavenima, došli su u Društvo hrvatskih privrednika i intelektualaca, i ne samo da su došli, nego sam ih uspio motivirati, i u dva banketa koje sam ja organizirao i vodio za osnivanje katedre hrvatskog jezika. Prvi banket je bio u siječnju 87. godine, kad sam na tom banketu skupio pola miliona, da bi onda u rujnu 89. godine organizirao drugi banket i skupio dodatni pola miliona, i upravo, evo, što je bio uvjet za otvaranje katedre hrvatskog jezika, da damo polog, ne poklon, nego polog od milion dolara. I tu su opet, i tu su došli do izražaja ovi Hrvati poslovni, uspješni, koje sam ja pridobio, i rekao sam, oprosti Franjo, jer smo bili intimni, ne mogu se prihvatiti, jer u mojem društvu imaju, sve stranke su zastupljene, i braće Veselice i druge, i ja moram ostati neutralan. I tako je to bilo na tom susretu. Da bi onda... Ali niste ostali neutralni kada je trebalo. Kada je HDZ došao na vlast, Franjo Tuđman osniva našu domovinu Hrvatsku, no srpski hegemonisti, teroristi se ne mogu s tim pomiriti. Znamo, embargo na oružje je tu, trebalo je što žurnije reagirati. Što ste prvo učinili? Prije nego što odgovorim na ovo vaše pitanje, samo još želim naglasiti jedan interesantan detalj. Samo tri mjeseca nakon osnivanja Sabora 30. svibnja 90. godine, predsjednik Tuđman je u rujnu, tri mjeseca samo kasnije, došao na turneju u Ameriku i Kanadu, i ja sam mu bio domaćin, i došao je tada, koliko sjećam, sa pet ministara, i ja sam sa ponosom mogu vam podijeliti, u njegovu čast je organiziran banket u Otavi, i ja sam vodio taj banket u Otavi, da bi onda drugi dan vodio banket sa hrvatsko-kanadskim biznismenima u Torontu, i tu smo se ovako još više zbližili. A onda, evo, sad se vraćamo na ovo vaše pitanje, kada sam čuo
u 7. mjesecu 1991. godine da od jednog mog prijatelja da njegov brat na crno kupuje municiju da bi išao u ophodnju, njegov brat policajac kupuje na crno municiju da bi obranio sebe. Odmah sam reagirao i došao na ideju da umjesto da šaljemo novce koje smo već ranije poslali kao Hrvatska zajednica iz Toronta, da ne šaljemo više novce, da kupimo oružje. Sastao sam se sa dvojicom mojih bliskih prijatelja koji su bili čelni ljudi u to vrijeme u Torontu. Predložio im ideju da kupimo i poklonimo Ministarstvu unutarnjih poslova i Zboru Narodne garde da poklonimo ono što Hrvatska nije imala. I evo tako je to krenulo. Ja sam došao u Zagreb i dobio odobrenje, ili ja to volim reći blagoslov, zamjenika ministra unutarnjih poslova de Goricija da su spremni prihvatiti poklon oružja Hrvatske zajednice iz Toronta, da bi on onda rekao: ja se prihvaćam, ali moram otići u vladu. I gore sam se sreo tada sa predsjednikom vlade gospodinom Gregurićem i sa prvim čovjekom tajnih službi Josipom Manulićem, i oni su dali isto tako blagoslov. I tako je krenula ta moja misija. Tražio sam od ministarstva, od MUP-a, da mi dadnu jednog čovjeka, dali su mi koji će prihvatiti oružje, i tako je to počelo. A sve se to u detalje može vidjeti na mojem filmu Nisam se bojao umrijeti, koji je evo već par godina neko stavio na YouTube i dostupno je pogledati. Tako neko ko želi malo još dublje vidjeti kako je izgledala ta misija, ali taj moj film koji je Jakov Sedlar, moj dugogodišnji prijatelj, redatelj, ne pokazuje samo moju misiju, nego u tom filmu se pokazuje ono najvažnije što je vezano za obrambeni domovinski rat, a to je pokazuje se zajedništvo iseljene i domovinske Hrvatske. I tu zaista se vidi, imaju sudionici koji govore iz Argentine, iz Australije, iz Njemačke, iz Kanade, iz Amerike, što da su svi osjetili trenutak, i to je prava istina. I to je ono, to je zajedništvo koje je uz naše branitelje zaista napravilo nešto što moramo biti ponosni i moramo naglašavati, da taj obrambeni domovinski rat je, a pogotovo kruna toga domovinskog rata je bila Oluja 95. koja je najveća pobjeda u domovinskom ratu Hrvatske. Pokazali cijelom svijetu kako jedan mali, goloruki narod može pobijediti neprijatelja koji je bio naoružan do zuba, i pobijedili smo, i ponosan sam na naše branitelje, i ujedno koristim prigodu da im se zahvalim i da se zahvalim svima onima koji su položili svoje živote i dali na oltar domovine da bi mi danas i budući naraštaj Hrvata mogli uživati u jednoj slobodnoj i neovisnoj Hrvatskoj državi. A još bi samo naglasio, i to volim istaknuti, kad su u pitanju branitelji koji su meni uistinu srcu dragi, želim naglasiti jedan detalj, a to je negdje na 20. obljetnicu pada Vukovara napisao sam pjesmu Vukovar grad heroj, i ta pjesma završava stihovima: klanjamo vam se branitelji sveti, što Hrvatska vječno će da svijetli. Za sve one koji više nema, molit ćemo se u sva buduća vremena. Evo takav je moj bio osjećaj i tako osjećam. I zaista taj doprinos koji su branitelji i oni koji danas nisu s nama napravili, i pogotovo kroz Oluju koja je postala povijesna, i o tome se i poznato je i priše i proučava kako smo veličanstveno u toj operaciji Oluja pokazali svijetu
ko su hrvatski branitelji, ko je hrvatski narod. Evo tako malo sam opširnije pokazao, opisao, ali to je... Evo. Da, ajmo sad u ovom posljednjem, Antone, dijelu emisije u zadnjih 10 minuta, ajmo malo o tim detaljima, taj uganski Boeing, s kim ste pregovarali, kako je teklo to put prema ovam? Pa evo, ja sam već rekao... Nemaju svi YouTube gledati, ajmo mi sad malo približiti ljudima. Dosta je ta dugačka priča, ja ću je probati skratiti. Sve je počelo od toga da sam ja još u Torontu dobio jednu poveznicu sa trgovcima oružja u Mađarskoj. I tako da sam, kad sam dobio blagoslov MUP-a i predsjednika vlade, odmah već drugi dan iznajmio mali avion Cessnu i odletio u Budimpeštu, susreo se sa trgovcima oružja koji su mi nudili sve od igle do aviona, ali su rekli imamo samo jedan problem. Naše oružje nije u Mađarskoj, nego je u Bugarskoj. I kad sam ja rekao šta u Bugarskoj, nećete valjda ići preko Srbije i nama oružje, kaže ne, oružje će ići iz Bugarske u Nigeriju, iz Nigerije dolazi u Hrvatsku. Ja naravno mislim se, pa jel stvarno vam ličim tako glup da bi prihvatio to, zahvaljujem se i to je bilo kraj. Drugi dan smo sa istim avionom, nismo se vratili u Zagreb, odletili i susreo sam se sa trgovcima oružja u Beču i onda s njima dogovorio, otvorio konto u Klagenfurtu, vratio se u Kanadu, prebacio novce da bi se vratio 20 dana kasnije, izvadio novce iz banke u gotovini, vratio, sreo sa mojim trgovcima iz Beča, da bi onda oni meni rekli, kad sam pitao gdje je oružje, što je me stalno interesiralo, oni su rekli ne znamo, naš partner Njemac zna i mi ujutro krećemo u Frankfurt, on nas čeka tamo. Ja dolazim srećem u Frankfurtu na aerodromu njihovog partnera, Njemca, pitam, samo me interesuje gdje je oružje. Ja očekujem da će mi reći oružje u Berlinu, jer je tada nakon pada Berlinskog zida moglo se kupiti oružje po jako niskoj cijeni. Čak sam više imao i jednu vezu u tom pravcu, međutim, on, njemački trgovac oružja, kaže ja ne znam gdje je, moji partneri Englezi dolaze za par sati, oni znaju. I odjedanput se pojavljuju dvojica engleskih trgovaca i jedan od njih kaže, pitam gdje oružje, kaže u Johannesburgu u Južnoj Africi. Šok da ne može biti veći, ali sam shvatio da nemam izbora. Meni je samo cilj bio... Povratka nema, da? Povratka nema, moram prihvatiti, a pogotovo što je on rekao, sve je dogovoreno. Uredio sam i avion, oružje čeka, mi sutra se vraćamo, samo ćemo dogovoriti gdje i dogovor je bio da sletanje bude u Ljubljani, a kombinacija je bila Graz ili Beč ili i tako. Međutim, što se desilo od tog obećanja Engleza, ništa nije bilo ni sutra ni preksutra. Puni 7 dana sam ja čekao da on napravi aranžman da bi nakon 3-4 dana došao kod mene u hotel. Naravno da smo se družili, onda me on upoznao sa svojim partnerima u Južnoj Afričkoj Republici, da bi mi 3-4 dan rekao sve je dogovoreno, imamo oružje, ali u Ministarstvu obrane Južnoafričke Republike morate otići, hoće da vas sretnu. Zašto mene? I tako smo iz Johannesburga otišli u glavni grad Petroliju, u Ministarstvo obrane i onda su me pitali, onda mi je ovaj predstavnik Ministarstva obrane rekao, i to je sve u filmu, molim vas, mi želimo vam pomoći, ali moramo znati ko ste, jeste li dobili blagoslov hrvatske vlade, rekao sam jesam i tako je to počelo, da bi onda došlo novo iznenađenje, avion Uganske airlinea ne može poleti iz Južnoafričke Republike, nego iz susjedne države Botswane i tamo je dostavljeno oružje i odatle smo poletili. Međutim, novo iznenađenje je bilo, ja sam očekivao da će biti direktan let,
od Bocvane do Ljubljane, da bi me oni iznenadili, nemamo dovoljno goriva, morat ćemo stati u Ugandi, u gradu Entebbe. I tu je došlo ovako iznenađenje, rekli su mi morate platiti 5000 dolara da bi dodatno gorivo stavili za avion, i onda su se posade izmijenile i evo nas na Jadranu, letimo, uputa je, letimo pod Jadranu, prijavljen let u Trst i negdje oko Dubrovnika javlja se kontrola leta iz Beograda i pita pilota gdje leti i šta nosi na avionu. Da bi mene pitao, pilot pitao šta da kažem, ja sam rekao general cargo, opća roba, a onda on umjesto da kaže Trst, on kaže Ljubljana. I to je bio okidač da su probuđena dva pilota tog 31. kolovoza, evo sad će biti za koji tjedan, 32 godine, da bi u 5 sati probudili dvojicu pilota i rekli im ima neki avion iznad Banja Luke, morate ga prisiliti da sleti u Zagreb umjesto u Ljubljani. A zašto u Zagreb? Jer je Jugoslavenska armija kontrolirala polovinu aerodroma u Zagrebu i onda su ta dva miga natjerali pilota da sletimo u Zagreb i evo tako je sve. U avionu ste bili samo vi? U avionu sam samo ja bio sa posadom od 6 i što je najinteresantnije, ne mogu vjerovati kako je Jakov uspio pronaći, moj film je ugledao svjetlo dana i premijera je bila u listopadu 2016. godine, da je Jakov godinu dana prije toga našao video na HTV-u JNA, gdje su snimali moje silazenje s aviona, prvo su izašli... Ovo su autentični stvari snimci. Pravo, autentična snimka. Pa morate to pogledati. Morate... Gledao sam ja, ne, za naše gledatelje. Ali evo, zamislite, i gore smo se svađali ko ide prvi, ko drugi, i na kraju se ja sam htio da budem zadnji. I oni su rekli, ne, ne, ti idi prvi, i na kraju se izašao je pilot ko pilot, i ja treći silazim dole da bi mi prišao jedan vojnik sa 6 ili 7 bombi na prsima sa oružjem oko vrata, zavrnio mi lijevu ruku, gurao me naprijed, a ispred mene oficir sa puškom u prsa traži pasoš. I evo tako je to počelo, da bi odmah nakon toga počelo saslušanje, nakon 2-3 sata saslušanja počela je tortura, ušao je Ljubomir Bajić, komandant zrakoplovstva u Zagrebu, ušao je, počeo me tući, da bi onda rekao dvojici vojnika, ajde dokrajčite to, slomili su mi rebra, zglobove, tu prebili me na mrtvo, zaista sam se osjećao da umirem. A međutim, nisu me mogli slomiti, jer sam ja, kad sam vidio, kad je avion bio okružen sa cijevima, vidio sam s kime sam okružen i prihvatio i bio spreman mrijeti. I evo, tako je to mi je pomoglo da je iz... Koliko ste vremena proveli u zatvoru? I onda su me prebacili, pošto su naši specijalci probali doći do aviona i do mene, došlo je do pucnjave, međutim, hvala Bogu, naši specijalci su odustali od te misije, jer hvala Bogu niko nije poginuo. Međutim, onda su me kao vreću u helikopteru bacili, a onda s helikopterom do Bihaća, vojnog aerodroma, a iz Bihaća u Batajnicu, gdje me je čekao KOS, i tako da je počelo ispitivanje. Nakon ispitivanja 2 dana prebačen sam u vojni zatvor u Beogradu, u ćeliju vojnog zatvora, i proveo 3 mjeseca, da bi onda, hvala Bogu, drago me koji je, smatram, spasio me da danas sjedim ovdje. A što se desilo kad je general Aksentijević, koji je bio zapovjednik u Ljubljani, letio prema Kninu, negdje oko Karlovca, jedan naš branitelj je pogodio njegov helikopter i kada su pali na zemlju, general Aksentijević sa svojom ekipom je krenuo prema Zagrebu kod svog prijatelja Rašete, da bi onda naši specijalci, ili konkretno moj dragi prijatelj Vlado Marić, kad su došli u Lučko, naredio svima dole da legnu
A onda mu je Aksentijević rekao, pa jel vi znate ja, ko sam ja? Pa neću ja valjda dole leći. Pa ja sam general Jugoslavenske narodne armije. I on mi je rekao, i Vlado je... Tebe trebamo. Vlado je, kaže, nisam mu ništa rekao. Kad je rekao da odbija, kaže, samo sam ruku u džep, misleći na pištolj, i odmah je legao. I tako da su, evo, to sam bio sretan, da su dva tjedna nakon mojeg ušćenja uhitili. I onda je došlo do razmjene, i to razmjena je obavljena baš, ima i na filmu. Ja izlazim iz istog, odnosno, iz istog auta, ja iz Beograda izlazim, on ulazi u isti auto i tako je došlo do te razmjene. I hvala dragom Bogu da sam evo tu. A evo, došli smo i do kraja emisije, vjerovali ne, evo, više od pola sata je Antone prošlo. Vjerujem da se na to sve ponosim, da bi to isto danas ponovili. Imali smo još dosta tema, ako Bog da zdravlja, nadamo se da će biti još prigode. Samo za kraj ne smijemo jednog čovjeka zaboraviti. Spomenuli se generala Rojsa, vašeg velikog prijatelja, ali ja ga zovem, vaš glasnogovornik za ovo područje je brigadir Zdravko Vladanović. Čovjek koji je s vama na liniji, koji vas prati, koji je i danas s vama došao ovdje u studiju, koji je cijelo vrijeme uz vas. Nema dvojbe, Zdravko je se uključio i upoznao sam ga 2016. godine, angažirao se oko projekcije filma, angažirao se oko turneje, nakon Zagreba je 10 gradova, odmah drugi dan smo bili nakon Zagreba i premijere filma u Vukovaru, Osijeku, Vinkovcima, Slavonskom Brodu, Zadru, Splitu, Mostaru, Širokom Brijegu i završili u moje Međugorju. I od tada je Zdravko moj menadžer za Hrvatsku. Ali nada sve prijatelj. I naravno, bez prijateljstva nema, ne ide. Antone, hvala vam od srca što ste bili, evo, podijelili s našim gledateljima ove emotivne, dirljive trenutke. Zaista svi oni koji gledaju osjetit će naboj, osjetit će ono... Ja bih samo za kraj rekao, i uistinu mi je jako žao da nisam imao prigodu da još kažem na ove teme na koje ste vi nabacili, ali vidjeli ste, ova moja priča je previše bogata da bi u pola sata napravio jednu emisiju, ali hvala Bogu, evo još je zahvaljujem da sam evo podijelio ovo najvažnije, kakav sam doček živio jučer na Alci, kako je predsjednik Milanović istaknuo da su 1991. godine bili pojedinci koji su napravili razliku i naglasio moje ime i zatražio priznanje. I evo, to je jedna kruna, a evo, već sam vam rekao, danas sam tu večeras kod mog prijatelja Mate Bulića i nigdje kraja nema. Hvala vam puno i neka vas se dragi Bog čuva. Hvala i vama. Evo nas na koncu još jedne emisije. Bio je samo u društvu naš dragi prijatelj Anton Kikaš. Čuli ste sve iz prve ruke. Što reći za kraj? Pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj. Pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Pozdrav obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova. Uvijek i sve za Hrvatsku. Našu jedinu vječnu Hrvatsku. Nikomu ni zašto. Na koncu pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.